županiju, ove kraje dolaze malo previše, pa ne znam sad da li da tu nešto mijenjam ili da dalje ovako dolazi učestalo. Onda će ostati ovako kako jest. Dakle, kad god bude moguće, evo mene k vama, da, tu jesu zapravo moji korijeni, jedan dio mojih korijena i dobro je noći, dobro je osjećati se među svojima i doma, ali svi mi članovi HDZ-a smo jedna velika obitelj. I tako neka bude. To što smo obitelj, to što se međusobno poštujemo, uvažavamo, to je ono što kod drugih izaziva sve češće strah. Jer zaista pokušali su sve i svašta, rekli su moji prijatelji prije mene. Nije bilo u proteklih nekoliko mjeseci te uvrede, tog poniženja koje nam nisu uputili. Mi svejedno ostajemo, mi opstajemo, jer bez snažnog HDZ-a, bez snažne Hrvatske demokratske zajednice, bez stabilne Hrvatske demokratske zajednice, dame i gospodo, nema ni stabilne Hrvatske. I zato vas pozivam na jedinstvo, na predan i čestit rad kako bismo krajem ove godine na parlamentarnim izborima još jedan put pokazali kako se samo radom, čestitošću i poštenjem dobiva povjerenje hrvatskih birača. Kako se dobiva povjerenje hrvatskih birača.